Poštovani gledatelji, dobar dan. Dobrodošli u emisiju Dnevni divan. Pogledajte što smo vam pripremili za danas. Udruga udomitelja djece, odraslih, starih i nemoćnih Vukovarsko-srijemske županije Javor ima cilj promicanja udomiteljstva kao primarnog oblika zaštite djece bez roditeljske skrbi, odraslih osoba s intelektualnim poteškoćama te starih i nemoćnih osoba kako bi im osigurali što kvalitetniju brigu. Vinkovačka televizija proslavila je 26. rođendan. Počela je s emitiranjem programa 1. veljače 1994. godine. Od male lokalne televizije sa županijskom koncesijom i samo jedne kamere kojom su snimane emisije, izrasla je u vodeću regionalnu televiziju koja danas emitira program i u Virovitičko-podravskoj županiji, a pokriva 60% područja Republike Hrvatske. Udruga Vinkovački šokački rodovi godinama čuva tradiciju i bogatu baštinu šokaca Vinkovačkog kraja. Zaslužni su za organizaciju brojnih manifestacija od kojih se izdvaja šokačka zabava, prvi festival šunke, vina, rakije i kulena i pokladno jahanje, kao i godišnjaka kolivka. Dragi gledatelji, ostanite s nama uz naš program. U nastavku ćemo pogledati pregled dnevnih vijesti i detaljnu vremensku prognozu. Naknadni testovi na koronavirus pokazali su da 26-godišnji Đakovčanin koji je nakon povratka iz Kine hospitaliziran u Osječkom KBC-u nije obolio od koronavirusa. Ravnateljica klinike za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević Alemka Markotić potvrdila je za središnji dnevnik HTV-a da su testovi na pacijentu koji je u izolaciji u Osijeku zbog sumnje na koronavirus pokazali da pacijent nije obolio od koronavirusa. Objasnila je da su u klinici rađeni uzorci krvi i gornjih dišnih putova te da je u jednom testu nešto od tih uzoraka bilo blago pozitivno, a drugi kojega se smatra potvrdnim bio je kompletno negativan. Izvijestila je da je dr. Ivan Kristijan Kurol, priznati molekularni epidemiolog, poslao nalaze u institut u Berlin jer su, istaknula je Markotić, dužni tim referentnim centrima poslati uzorak za dodatnu potvrdu. Premijer Andrej Plenković izjavio je u Dubrovniku kako ne želi komentirati trivijalne komentare izabranog predsjednika Republike Hrvatske Zorana Milanovića i da ne zna zašto se netko tko još nije stupio na dužnost mijenja u nešto, te dometnuo da je fizički neizvedivo biti u Portugalu i u Rijeci. Milanović je naime spočitnuo Plenkoviću da je trebao biti u Rijeci na otvaranju Europske prijestolnice kulture, a u Portugal na sastanak poslati svog šefa kabineta. Vlada je podržala projekt EPK i u Rijeci su bili i ministrica kulture te ministri prometa i turizma kao i Plenkovićev savjetnik, a on je u Portugalu bio kao predsjedavajući Europskog vijeća. Fizički je bilo nemoguće biti na dva mjesta, a nije sam određivao termin sastanka u Portugalu, istaknuo je Plenković. U Vukovaru će danas biti potpisan sporazum o znanstvenoj i stručnoj suradnji koji se temelji na razvijanju poslovne suradnje u odabranom nizu znanstveno-razvojnih i stručnih područja. Potpisnici sporazuma su Razvojna agencija Vukovarsko-srijemske županije i Sveučilište Josipa Jurja Strossmayera u Osijeku sa sljedećim fakultetima: Prehrambeno-tehnološkim fakultetom Osijek, Pravnim fakultetom Osijek, Ekonomskim fakultetom u Osijeku, Fakultetom agrobiotehničkih znanosti Osijek, Fakultetom elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija Osijek te Europskom poslovnom školom Zagreb. Potpisivanjem sporazuma o znanstvenoj i stručnoj suradnji izravno će se doprinijeti jačanju stručnih kapaciteta i gospodarskom razvoju Slavonije, Baranje i Srijema. Zajednica udruga hrvatskih branitelja liječenih od PTSP-a održat će konferenciju za novinare na temu prosvjeda Stop govoru mržnje i međusobnoj netoleranciji, čije je održavanje najavljeno za 9. veljače u Samoboru. Skup je, kako navodi zajednica, potaknut serijom uvredljivih i nasilnih izjava gradonačelnika Samobora i predsjednika HSS-a Krešimira Beljaka, ali je konačni cilj skupa zaustavljanje govora mržnje između različitih društvenih i političkih skupina te razvoj njihove međusobne tolerancije.
Obilježavanju 15. noći muzeja tradicionalno su se pridružili i Vukovarski muzeji, Gradski muzej Vukovar i Muzej vučedolske kulture, koji su se također povezali s drugim slavonskim muzejima kako bi posjetitelji dobili priliku još bolje upoznati kulturnu baštinu istočne Hrvatske. U Vukovarskom gradskom muzeju iz obilazak stalnog postava Gradskog muzeja Vukovar, zbirke Bauer i zbirke donacija, Muzej Vukovar u progonstvu, glavna tema bio je dr. Anton Bauer. U Vukovarskom muzeju vučedolske kulture posjetitelji su tijekom manifestacije u stalni postav, kroz koji se posjetitelji upoznaju s vučedolskom kulturom, mogli razgledati i novu izložbu muzeja iz vlastitog fundusa pod nazivom Ulazeći u dom. Kod nas je vezana tema za našeg osnivača, a to je dr. Anton Bauer, i cijelu tu priču smo nazvali po njemu, dr. Anton Bauer, čovjek sa svilenim šalom. Naime, ovu prigodu, Noć muzeja, iskoristili smo da progovorimo o svili, o najljepšim zapravo mogućnostima izričaja svile, a to su evo slike, radionica, odjevni predmeti zagrebačke slikarice Krunoslave Kuljiš. Uz njen studio koji ona je malo ovako interpretirala kako to izgleda, oslikavanje na svili. Za djecu, evo, cijelu noć traju radionice, kako ko pristiže, uključuju se u te radionice gdje na tu temu izrade origami kravata i oslikavaju ih zapravo, jer je i to jedna tema vezana za jednu edukativnu radionicu koja govori kako je nastala nit svile, znači od udovog svilca pa evo do svilene kravate. Izložba se zove Ulazeći u dom. Radi se o predstavljanju načina života, standarda tog jednog visokog tehnološkog i svakog drugog skoka u vučedolskoj kulturi, a ovdje je i pjesma Dragutina Tadijanovića Ulazeći u dom, koju je upravo on napisao na Vučedolu 1957. godine i koja nam je bila motiv da mi kažemo da nam je dom središte našeg svijeta, obitelji. Mi smo novi, mladi muzej i tek ove godine ćemo navršiti 5. obljetnicu od otvorenja, tako da još ne slavimo ove velike obljetnice kao što slave drugi muzeji, jer je to tema ovogodišnje Noći muzeja Hrvatskog muzejskog društva, ali ovo je naša velika obljetnica, naša 5. obljetnica od otvorenja i evo, večer završavamo sa sjajnim druženjem. Vrijeme. Danas umjereno do pretežno oblačno, te i dalje toplije od prosjeka. Mjestimice će pasti malo kiše, vjerojatnije u Gorskom kotaru, Lici i na širem riječkom području, a u drugom dijelu dana i u sjevernijim kopnenim krajevima. U unutrašnjosti će umjeren jugozapadni i zapadni vjetar u gorju s jakim udarima sredinom dana okretati na sjeverozapadni i sjeverni, te potom oslabjeti. Na Jadranu će puhati slabo do umjereno jugo i južni vjetar. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom od 12 do 17 stupnjeva Celzijevih. Slijedi nam stanje na cestama. Magla jutro smanjuje vidljivost i usporava vožnju mjestimice u Gorskom kotaru. Pojačan je promet na gradskim prometnicama i obilaznicama, a zastoji su povremeno na dionicama cesta gdje traju radovi.
Hrvatski autoklub poziva vozače da prilagode brzinu i način vožnje uvjetima na cestama. Podsjeća ih da na motornim vozilima za vrijeme vožnje danju moraju biti upaljena dnevna ili kratka svjetla u razdoblju od 1. studenog do 31. ožujka. Pomagli na motornom i priključnom vozilu moraju biti upaljena kratka svjetla za osvjetljavanje ceste ili svjetla za maglu ili oba svjetla istodobno prema članku 108 Zakona sigurnosti prometa na cestama. Pojačan je izlazak teretnih vozila na graničnom prijelazu Bregana, a kolona je oko 2 km. Zbog radova na autocesti kod Goričana promet se preusmjerava preko čvora Goričan i dalje obilaznim pravcem na stari granični prijelaz Goričan. Hrvatski autoklub vozačima želi sretan put i sigurnu vožnju. Svaki dan na vašem stolu domaći bijeli rezani kruh. Pronađite ga u Boso i NTL trgovinama. Svaki dan sa srcem od 1989. godine. Zasladite svaki dan uz najdraže kolače. Tradicionalni recepti i kvalitetni sastojci neodoljiva su kombinacija za naše domaće Mađarice. Dostupno u svim NTL supermarketima regije Istok i Boso trgovinama. Stanić d.o.o. Vinkovci. Dragi naši gledatelji, vrijeme je za glazbu. Odabrali smo pjesmu Dana za vas. To je danas Željko Bebek, Dunavom. Uživajte. Meta tuge ako napada, neće sakriti što mi srce otkida. Mutna voda ako zaledi, neće biti ladnija od tvoje ljubavi. Dunavom ja da odplovim, lagao bi da te ne volim. Odplovim i sve zaboravim, al' ko me bol, bol na usta bi. Sreće gdje da odlomim, komad sreće da te noćas preživim. Gdje si sada, gdje se provodiš, da me bar zavoliš, koliko me ne voliš. Dunavom ja da odplovim, lagao bi da te ne volim. Odplovim i sve zaboravim, al' ko me bol, bol da ostavim. Dunavom ja da odplovim, lagao bi da te ne volim. Zaboravim.
i sve zaboravim, al' ko me bol, bol da ostavim. Udruga udomitelja djece, odraslih, starih i nemoćnih Vukovarsko-srijemske županije Javor ima cilj promicanja udomiteljstva kao primarnog oblika zaštite djece bez roditeljske skrbi, odraslih osoba s intelektualnim poteškoćama te starih i nemoćnih osoba kako bi im osigurali što kvalitetniju brigu. Nešto više o samom problemu udomiteljstva reći će nam Vera Gvozdić, tajnica i osnivačica udruge Javor. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Pa što se tiče udruge udomitelja Javor, mi smo županijska udruga, osnovana 27.9.2017. godine. Ciljeve ste nam već rekli, okupljamo se redovito. Imamo sad jedan projekt, ima nas 37 članova trenutno. Znači iz Vukovara, Vinkovaca, Županje i Otoka. Financirali nas je Ministarstvo za demografiju, mlade i socijalnu politiku prošle godine u 12. mjesecu sa 66.000 kuna, gdje smo mi osmislili sami i predali projekt. Znači sad počelo je provođenje aktivnosti kroz taj projekt. Pa evo, predstavit ćemo i naše druge gošće. Tu su nam još i Jelena Farkaš, članica udruge Javor. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našla. Pozdrav svima. Hvala. I gospođa Marijana Lih, članica upravnog odbora udruge Javor i dopredsjednica same udruge. Dobar dan i vama. Evo, koliko dugo postoji udruga? Recite nam nešto. Pa udruga postoji 2,5 godine. Uh-huh. Već sam rekla datum osnivanja. Bilo je puno prije više članova, no međutim kako udomiteljstvo je slabo zastupljeno u našoj županiji, tako isto neki su udomitelji odustali, ali evo sad našim aktivnostima i sve, u planu je 5 novih članova. Pa evo, radujemo se i pozdravljamo ovim putem i njih, tako da jednostavno evo, preko nas bi ljudi možda mogli i doći do nas i do informacija i na društvenim mrežama i na Facebook stranici i sve, da vide malo da to nije ništa teško. Treba čovjek biti otvoren, otvoriti vrata svog doma, ispunjavati uvjete koje Centar za socijalnu skrb Vinkovci i Vukovar Županja odobravaju licence. Evo, pozivamo ovim putem sve naše stanovnike da se jave. Recite nam koliko imate korisnika. Vi pružate pomoć zapravo širokom krugu korisnika. Tako je. Naša udruga je, kako ja kažem, 3-1. Udruga udomitelja djece, odraslih, starih i nemoćnih. Trenutno udomljavaju naši članovi oko 25 djece. Odraslih, znači mislim na osobe sa intelektualnim poteškoćama i stare i nemoćne, oko 80 štićenika. Poprilična brojka. Da, tako da evo, nadam se da su naši udomljeni korisnici zadovoljni i evo, trudimo se u svim prilikama i njih malo kroz aktivnosti da ih izvučemo iz domova, ali evo, jednostavno neki korisnici naši su u poludnevnom boravku Gradskog crvenog križa, dnevni boravak u Županji, gdje idu moji korisnici, i u Centru za rehabilitaciju Mala Terezija, gdje idu od gospođe Marijane, pa evo, jel može ona malo isto nešto? Evo, malo nam pojasnite, moje korisnice, dakle, surađujete korisnice s domom. Da, tri korisnice imam. Inače, one idu na taj poludnevni takozvani boravak. Imaju radionice razno razne gdje su ljudi stručni, radni terapeuti koji s njima rade, popune im dan to do podne. I ujedno se oni jedni između drugih druže i to im je jako lijep način zabave i malo da si razbiju dan. Evo. Pridonosite zapravo kroz te radionice njihovoj socijalizaciji. Da. A inače, one su kod mene, znači, u mojoj obitelji. Uh-huh. Koje su dobi? Jedna je 46 godina, jedna 36 i jedna 33. Ženske osobe su, znači, sa problemima intelektualnim. Uh-huh. Ali evo, u mojoj obitelji su tu s nama. Mi kao obitelj idemo na izlete, na druženja, koje kakva privatno, one su s nama. Evo,
što drugačije ne funkcionira. One su dio naše obitelji. Evo. Kako to da ste se odlučili na jedno tako plemenito? Pa znate što, evo jednostavno, ja inače igrom slučaju radim u takvoj ustanovi kao tehničko osoblje. I jednostavno ja i suprug smo vidjeli da bi se mogli još nečim baviti. Došla sam na ideju da bi mogla udomiti. Pa smo išli, krenula sam tražiti znači, dozvolu od centra Vinkovci. Koja ima svoje, oni vas moraju provjeriti da li imate uopće prostor za uvjete za sve to. Ja i moja obitelj smo morali određene papirologiju skupiti, ići ja i suprug na psihotestove i razgovor sa psihologom Centra za socijalnu skrb Vinkovci da bi vi na kraju dobili licencu i rješenje da se udomite. I tako smo udomili tri korist. Prvo dvije, pa onda još jednu smo dobili. Traje li taj proces dugo, ta papirologija? Pa znate šta, dosta to traje. Zakon je zakon i oni kao centar moraju oni provjeriti ljude. Ne možete vi ni takve osobe, bilo kakve osobe dati baš ono, evo. I zdrave možemo reći. To traje, možda nekom traje predugo, ali to je tako. Mm-hmm. I na kraju možda i bolje vis-a-vi i korisnika i onaj ko će se baviti i onaj ko daje potvrdu da ipak to neko vrijeme prođe. A inače, evo, pet godina smo. Jedno bez drugog, ja sam tradicionalni udomitelj, znači uz svoje radno mjesto. Znači, bez pomoći moje obitelji ne bi se, bilo bi vrlo teško, razumijete. Da. Ali evo, mi smo se uskladili, upotpunili, navikli na kraju na njih da jednostavno kao dio obitelji. Postanu vašim članovima. Našim članovima reći, kuće, da. Obitelji. I pomognete im, evo, na... Pa one su, znate šta, te osobe su vrlo, njima, one, inače kad dođu, njima treba vremena za prilagodbu na drugo okruženje, nas kao nas, inače i mi na njih. Pa prvi godinu dana to treba tu malo tolerancije jednima i drugima da se one naviknu, ali sve u svemu ovako okvirno, tu su i neke bolesti popratne koje oni imaju, ali čovjek se navikne i to tako ide i jednostavno su sada, i kad ih nema, recimo odu na taj poludnevni, osvrće se, čovjek fale. Gdje su, joj, je li ovdje ili ovdje? Iščekujete kao... Iščekujete. Također, evo tu nam je i gospođa Jelena. Vi ste prva, možda u našoj županiji, dobili status zanimanja udomiteljice. Pa evo, objasnite nam malo, promijenjen je zakon. Sa 1.1.2019. postaje pravomoćan zakon novi o udomiteljstvu, gdje je između ostalog se ponudila opcija udomiteljstvo kao zanimanje, gdje sam se ja našla u tome. 10 godina sam udomitelj. 10 godina mi nije išao staž, ali sam i dalje radila to jer sam to htjela, voljela. Dala sam otkaz u Boru da bi bila udomitelj. I kad mi se pružila prilika, naravno da sam prihvatila. Znači, od dokumentacije dodatno potrebe, ne za bavljenje udomiteljstvom kao zanimanje, samo još treba znači, potvrda sa mirovinskog i potvrda sa biroa za zapošljavanje, da ste nezaposlena osoba, sva mudrost, sastavi se povjerenstvo koje naravno provjerava opet svu papirologiju, znači to je hrpa papirologije koju morate inače još dodatno za udomiteljstvo, tradicionalno udomiteljstvo gdje morate ne znam, sa suda jedno 5, 6, 7 potvrda po novom zakonu da imate da niste kažnjevani po nijednoj stavci, ni vi, ni članovi vaše obitelji. Znači ne samo jedan član, nego svi članovi obitelji gdje vam se provjerava cijela obitelj, znači braća, sestre, roditelji, moji, suprugovi, svi gdje su, šta su, ko gdje šta radi. Znači gdje u principu ne treba biti ljudi koji su kažnjavani, koji su skloni kao i kakvim izgredanjima, obiteljskom nasilju. Znači u pravnom smislu morate biti čisti. Osim onaj dio gdje koji moralni dio koji nas u stvari najviše sve drži u ovom poslu. Pravni dio odradiš onako papirnato, a ovaj dio s kojima se mi nosimo svaki dan, to je onaj dio moralni dio koji
Da. A možemo zaključiti da vi to radite iz ljubavi, ne sam? Pa 10 godina ne primat plaću za nešto. Ajmo reći. Da. Recite nam koga ste udomili i koliko imate korisnika. Udomitelj sam starijih i nemoćnih osoba. Trenutno imam 4. I po zakonu o udomiteljstvu je starijih osoba je 4 osobe, 5 osoba. Kad nema centar gdje smjestiti, uglavnom kod nas u Vukovaru, uglavnom imamo po 5, to je rijetkost da nemamo 5 osoba, jer je Vukovar, ja kažem, specifičan grad po tom pitanju, gdje su nesretni rat i nas su nas desetkoma, nismo na kraju. Sad mladi nam odlaze. Da, starija je populacija. Populacija, znači potreba je, jako puno potreba u Vukovaru je za smještajem i djece. Mislim, nam je cilj promovirati udomiteljstvo i da ljudi koji ne znaju da se počnu baviti time, koji imaju volje, želje, malo prostora, najviše volje i želje, prostor se već prilagodi. Tako je. Možda publika i nije toliko informirana o temi udomiteljstva. Kad se kaže udomitelj, misli se uglavnom na udomitelj djece. Međutim, evo, vi ste nam sad rekli da se mogu udomiti invalidne osobe, starije osobe, nemoćne. Pa evo, kakva su vam iskustva s tim korisnicima? Vi ste rekli da imate i s djecom iskustva? Ne? One su odrasle osobe, ali sa intelektualnim poteškoćama. Mm-hmm. A ranije niste imali iskustva s djecom? Ne. Ja sam mislim samo takav. Možda ste u domu. Ja sam samo takav tip. Dobro, pa evo, kakva su vam iskustva s tim korisnicima? Bude li nekada i teško s njima? Rekli ste, postoji proces prilagodbe kad tek dođu u vaš dom? Ovako, uglavnom im treba bar minimalno 3 mjeseca. Mm-hmm. Ajmo se ovako postaviti. Ja pokušam uvijek postaviti u njihovu kožu. Da. Kako bi se ja osjećala napustiti, koliko god da je to sirotinje ili nešto, napustiti ono nešto što si imao svoje. Doći u nepoznatu obitelj, ne znaš što te čeka tamo gdje si došao. Naravno da tu postoji određeni strah. Gdje u startu i mi suprug i ja i moja djeca i kažemo i pokažemo da su oni članovi naše obitelji i što to ostane i dalje tako. Gdje imaju pravo u svako doba izraziti svoje mišljenje, izraziti ono što oni žele. Osobe koje su pokretnije, znači povedemo ih ako su, ne znam, nekakvi koncerti u gradu u kojoj bude tako nekakvih aktivnosti, gdje možemo i njih povesti, gdje su recimo tipa Vinkovačke jeseni, isto mimo hoditi. No, oni koji žele. Naravno, ima oni koji izraze da ne žele, koji bi mogli, recimo koji imamo, koji su nepokretni, ali su u kolicima da bi mogli. Ali njima, eto, jednostavno se ne da, nekome se ne da, neko ne želi. Znači, u skladu s njihovim potrebama i njihovim mogućnostima i željama, naravno. Znači, mi smo tu njihova, umjesto njihove djece koju ili su imali pa ih nemaju više ili ih nisu imali, tu smo mi za njih. Bude li često slučajeva da ih obitelj ostavi? Da, uglavnom, kod mene su uglavnom takvi. Mojih troje, znači, nemaju kontakt uopće zato što ni nemaju nikoga. Možda imaju neke daljnje rodbine, ali evo, ja i muž udomljavamo 3 osobe sa intelektualnim poteškoćama. Martin, Mila i Dragana su kod nas već 11. godinu. Idu na psihosocijalnu rehabilitaciju u dnevni boravak Crvenog križa u Županji, gdje dobivaju stručnu pomoć, edukaciju u svim nekim aktivnostima koje kod kuće nisu sposobni možda obaviti. Evo, ovim putem se zahvaljujem i Centru za rehabilitaciju Mala Terezija i Gradskom Crvenom križu Županja, zato što su uopće pokrenuli i primili korisnike gdje se oni druže. Jednostavno imaju ispunjen svoj dan. A kod kuće od aktivnosti jako su kompaktni, nadopunjavaju se, jedno drugom vežu pertle, ovo kuha čaj, kavu. Samostalni su, odlaze samostalno zubaru, u trgovinu. Ne znam, jednostavno smatram da ja i moj muž, što smo im pružili priliku za život, da imaju jedan normalan obiteljski život. Evo, i ovim putem
pozivam i sve ostale obitelji koje imaju, kao što je Jelena rekla i Marijana, malo prostora, veliko srce, dobre volje, da nije to ništa bauk, sve mogu od nas dobiti povratne informacije, a mi kao udruga dobro surađujemo sa centrima za socijalnu skrb, gdje isto na sve upite dobijemo stručan odgovor, i evo, i ovim putem se zahvaljujem i njima isto. I evo, stvarno napravite jednu plemenitu stvar i pomognete ljudima kojima je najpotrebnije zapravo, jer su i sami i ostavljeni. Brinete se i za zdravstvenu skrb također, za lijekove. Da, redovito sve. Da. Ko ima terapiju, ko prima terapiju, redovite kontrole. Ne znam, gdje mi popunjamo dva put godišnje i svoje udomiteljska izvješća, svi redovito, gdje se sve, to je po obrascima Centra za socijalnu skrb, gdje se sve moraju navesti, kojih je kontaktirao, gdje su bili, da li su hospitalizirani, kakvu terapiju piju, promjena. Znači, sve ima zabilježeno. Tako da jednostavno taj svoj dio po udomiteljskoj svijesti, ja mislim da svi članovi naše udruge jako dobro odrađuju i surađujemo s centrima. Da. Možete li još neka iskustva sa tim korisnicima izdvojiti, recimo? Evo, ja recimo, čovjek kroz život, ne znam, sad neke stvari radite ono mahinalno, znači ne kužite da radite. Da. Moje korisnice, recimo, jako se vesele kapučinu. To je za njih kao da ja i vi sad dobijemo, ne znam, lotu. Jednoj maloj sitnici. Čovjek se onda jednostavno zapita koliko je siromašan kad vidi tak, da male stvari čine. Koliko su skromni zapravo, koliko jednostavni. Skromni. A da ne pričam pomoć nekoj novoj majici ili ne znam sad, nekoj stvari kraju koje mi onako prođemo. Da. Ni ne zapažamo jer imamo sve da i ne da, cijenimo da. Možda dovoljno. Sam dobila udomitelja beskućnik je bio. Uh-huh. I on je doručak. I ručak i večer ja sam plakala. Mislim i sad mi je gnedla u grlu. Čovjek se raduje doručku. Nešto što mi prihvaćamo kao zdravo za gotovo. Ručku, on znači, on sjedi i čeka onaj ručak kao da si mu donio sumunce. Ne znam. To je bit udomiteljstva. Da, kad vidite da si to nekom malom sitnicom, da ne kažemo o poklonima za Božić, eventualno za Uskrs, to je ono, odrasli ljudi, stari su ljudi, ali u duši djeca. Baš to, da. I psihološki morate biti i osjetljivi. Da. Imaju li oni kakvu stručnu pomoć? Imaju li pravo da ih odvedete psihologu ili psihijatru? Da. Pa imaju, da vodimo mi njih. Imaju terapije. Ako su već imali zdravstveni poteškoća, naravno stvar da se traži od nas da te redovite kontrole, onda tu doktori određuju da li je to dovoljna terapija. Znači, sve po nekim normama, sve po propisima, kao i svoje. Znate kako je, neko svoje pa da vodimo. Vera i ja imamo osobe takve. Da, što i ovisi u dijagnozi. Tako je, tako. Nekoj osobi treba terapija psihološka, nekoj, ja imam korisnika koja ne pije ništa za psiho, ali dvije ove piju. Ovisi sve, ali to normalno da stručna osoba mora psihijatar. Moram još napomenuti da naši članovi koji su udomitelji djece isto se susreću. To je, vjerujte mi, isto jako teško. Iz teških socijalnih uvjeta dolaze, isto se susreću zato što moraju imati viđanja s roditeljima, sa rodbinom, sa braćama, sestrama koji su smješteni po domovima. Tako da i oni isto jako im je teško u tom njihovom odnosu sa djecom. Znači, moraju se, zamislite, imate svoje troje, četvero ili dvoje odrasle djece i još ste udomili troje djece. Da li su emocionalne, imaju poteškoće ili psihičke, nije bitno, ili su zdravi. Uglavnom, trebate se brinuti za djece od 0 do 24. Znači, mi nismo udomitelji po 8 sati, mi smo od 0 do 24, svih 365, ove godine 366 dana. Da, jer je prijestupna godina. Da. To iziskuje veliki napor i puno truda, ali možemo opet pocrtati, s obzirom da volite to i želite pomoći, što je ujedno i primarno, onda vam i nije problem. Još ćemo se malo vratiti na ovo udomiteljstvo djece. Kada netko želi udomiti dijete, kome se može obratiti?
obratiti? Vama pa, baš u udrugu? Može i u našoj udruzi za savjet, ali prvenstveno centrima za socijalnu skrb. Mm-hmm. Znači, može se obratiti. Tamo će dobiti sve potrebne informacije, što je sve od dokumenata potrebno prikupiti, kako traje i koliko traje obrada. Je li centri su isto... imaju zatrpani su poslom i svako svoju ima referadu i sve. Tako da jednostavno, a na društvenim mrežama, to jest na web stranicama Centara za socijalnu skrb, imate isto što je sve potrebno za... Uh-huh. I neka se njima onda obrata. A od nas mogu dobiti povratnu informaciju čisto iz iskustva kako to ide i ne znam. Savjet možda. Savjet, tako je, da. Ujedno i Centar za socijalnu skrb onda vodi i nadzor nad tom djecom, jer djeca moraju ići na nastavu i dolaze na primanje. Na svima oni. Redovito. Svaki socijalni radnik ima svoj teren gdje obiđe, znači, da li putem redovitog terenskog dana ili već kako li to njima organizirano. Uglavnom, redovite su kontrole i evo kažem još... uvijek ima problema, da se razumijemo, ali pošto su mu oni naši poslodavci, smatram da mi kao udruga smo pružili jedan novi korak da i mi njima pomognemo, a i oni nama. Jer bez suradnje nema ništa. Bez suradnje ništa, naravno, da. Evo, recite nam nešto o samome projektu udomiteljstva, nešto malo o tome. Pa evo, udruga je u 2,5 godine sudjelovala u različitim aktivnostima. Znači, na skupštinama donesemo plan i program rada za tekuću godinu kojeg ispunimo prema mogućnostima. Znači, sudjelovali smo u kreiranju i donošenju novog zakona u udomiteljstvu koji je, kako je rekla Jelena, prošle godine na snazi. Putem okruglog stola bili smo pozvani u ministarstvo gdje smo ispred naše udruge imali 15 zahtjeva da se uvrsti. 4 je se uvrstilo u novi zakon, evo, pa i ovim putem, i to je korak po korak. Onda smo bili glavni smo partneri u projektu Novo prijateljstvo sa Centrom za rehabilitaciju Mala Terezija, gdje bi marginalizirane skupine iz rubnih dijelova naše županije sudjelovali u radionicama u Maloj Tereziji. Procjena kvalitete toga evropskog projekta je prošla, pa sad čekamo još rezultate. A ovaj projekt Bolji udomitelj za bolji sutra, što je sad počeo u siječnju, teče prema redovitom planu. I evo, moram reći da je jako lijepo kad korisnici i udomitelji dođu na bazene, kroz vodene igre se opuste malo, pa ćemo kroz glazbene aktivnosti malo zaigrati, zapjevati, kroz kreativne stvari koje vode radni terapeut, gospodična Silvija Salopek, malo će šiti, heklati, štrikati, šiti torbe, ne znam, sudjeluju i korisnici i udomitelji, gdje je supervizorica gospođa Vesna Kovač je počela sa supervizijom sa udomiteljima. To posebno ističem zato što je nama udomiteljima neophodno da se malo rasteretimo, podijelimo iskustva. Pod njezinim stručnim vodstvom je to počelo. I imat ćemo još jednu veliku edukaciju gdje je gestalt psihoterapeutkinja Tanja Penava, doktorica socijalnog rada, će održati 2 radionice o Alzheimeru, demenciji, to jest u radu sa starijim i nemoćnim. Evo, kroz te aktivnosti gdje smo pronašli prostor, ovim putem pozdravljam i zahvaljujem gospodinu Mustapiću, vlasniku igraonice Regoč, gdje nam je ustupio na 6 mjeseci da se aktivnosti kod njih tamo održavaju. Evo, izvrstan primjer. Evo, kažem, počeli smo dobro, imamo 4-5 novih članova. Ovim putem pozivam još jedan put udomitelje i za djecu, i stare i nemoćne, i za osobe sa intelektualnim poteškoćama da nam se obrate. Znači, ako nisu trenutno članovi udruge, mogu doći i mogu nastaviti aktivnosti s nama. Pa evo, pa da malo vide. Evo, ja vam se zahvaljujem najljepše što ste došli, što ste nam predstavili vašu udrugu udomitelja Vukovarsko-srijemske županije Javor. Želim vam puno uspjeha u radu i dalje. Hvala. I vama hvala na pozivu. Evo, radujemo se i budućoj suradnji. Hvala najljepše. Dragi gledatelji, a mi nastavljamo dalje s treningom za početnike. Ostanite fit u Splavu.
Ovaj tjedan sam vam pripremili nešto skroz drugačije u odnosu na prošle treninge. Razlika je u tome što smo primijetili da su treninzi dosta intenzivni i da postoje ljudi koji ih ne mogu pratiti, kojima fali motivacije da uopće krenu s treninzima i zato smo ovaj tjedan pripremili treninge za početnike. Dakle, vi koji sjedite u svojim foteljama, na trosjedima, mislite da je sve preteško za vas, ovo je za vas. Pratite nas i vidjet ćete što smo vam pripremili. Za danas imamo jedan kružni trening sa vježbama koje su temeljne za cijelo tijelo. Pokazat ćemo vam kako se ispravno izvode i koliko i kako ćete ga raditi. Matija će nam demonstrirati. Ostanite i pratite nas. Ovaj trening se sastoji od 7 vježbi koje ćete izvoditi 30 sekundi, a pauza će vam biti 20. Dakle, postavite timer 30 sekundi rad, 20 pauza i radit ćete 3 kruga, s tim da su vam pauze između krugova negdje oko 3 minute. Prva vježba nam je plank, već poznati, s tim da je ovo modificirana verzija gdje Matija izvodi s koljena. Dakle, ovaj plank je lakši u odnosu na onaj drugi, jer je manja težina koju držite, naravno. Dakle, rame lakat fino okomito, trup čvrst, da nema propadanja u kukovima, leđima. To je to. Odlično, Matija. Iduća vježba nam je čučanj, ali vas ovdje učimo kako se ispravno izvodi i pomažete si stolcem. Dakle, ključno je da vam težina ide nazad, da ne idete previše naprijed. Zato vam je super što imate ovako oslonac. Pazite kad ustajete da vam koljena ne idu prema unutra, leđa ravno. Dakle, samo dirnete i ustanete. Kasnije ćete naravno izvoditi čučanj bez toga, ali ovo vam je super da naučite ispravno izvoditi i da se pokrenete. Odlično. Dakle, iduća vježba nam je modificirani sklek. Radite ga s koljena. Ista stvar kao i kod plenka s koljena, lakše je zato što dižete manju težinu. Morate imati stabilan trup, paziti kako idete nazad rukama, laktovima, jel? Da se ne ozljedite, s tim da postoji također modificirani sklek na način da ruke stavite na povišenje, onda vam je još lakše, ili uza zid ako vam je ovo prenaporno. Dakle, sada govorimo baš o vježbama za početnike kojima fali dosta snage. Nakon skleka radit ćemo mrtvo dizanje, s tim da mrtvo dizanje postoje i napredne teške varijante. Matija će raditi s girijom od 20 kg, a vi možete raditi i s bučicama. Bitno je da znate ispravno izvoditi vježbu. Dakle, kukovima idete nazad i spuštate opterećenje prema podu. Ruke su opružene, dakle ruke ništa ne rade. Većina vježbača kada uče taj pokret često rade ovo ili dižu ruke, savijaju. To nije to. Znači, bitno je samo da idete kukovima nazad, da su leđa ravno i to je to. Odlično. Iduća vježba nam je biceps pregib. Možete raditi bučicama ili bilo kojim drugim opterećenjem. Najbitnije je pokret. Dakle, laktovi, ruke uz tijelo, fiksno i savijate ruke. Odlično. Iduća vježba nam je triceps ekstenzija. Isto možemo raditi na stolcu. Savijanje u laktu. Dakle, najbitnije je kod vježbi za triceps je ispružanje ruke. Dakle, laktovi idu nazad. To je to. S tim da, ako je nekom i ovo prezahtjevno, može raditi samo s bučicama iza glave. Tako, odlično. Super. I zadnja vježba u ovom treningu nam je high pull ili povlačenje na bradu. Matija će izvesti s girijom. Dakle, laktovi imate, idete što višlje i opterećenje povlačite na bradu. Stanete fino čvrsto, stabilizirate trup.
i povlačite na bradu opterećenjem. Dakle, ponavljam, izvedite ovaj trening 3 kruga, pauza je 2 do 3 minute među njima i svaka vježba 30 sekundi, dajte sve od sebe i nemojte odustajati, početak je uvijek najteži. Vinkovačka televizija proslavila je 26. rođendan. Počela je s emitiranjem programa 1. veljače 1994. godine. Od male lokalne televizije sa županijskom koncesijom i samo jedne kamere kojom su snimane emisije izrasla je u vodeću regionalnu televiziju koja danas emitira program i u Virovitičko-podravskoj županiji, a pokriva 60% područja Republike Hrvatske. Nešto više u prilogu. Među građanima smo provjerili što najviše gledaju na programu Plave Vinkovačke, što im se sviđa, a što bismo prema njihovom mišljenju trebali izmijeniti kako bi program bio bolji i zabavniji široj publici. Obavezno, svaki dan. Što točno? Pa otprilike kad gledam dnevnik, možda i nešto drugo još, ako ima vremena. Čestitam vam rođendan, evo i svaka čast na toliko već dugo godina. Dosta su mi u redu emisije i to sve i mislim šta želim vam sreću, sve najbolje i nek traje i dalje i tim tempom koji i do sada radite. Gledam dosta često i jako sam zadovoljna programom. Ne. Zašto? Ne, zato što mi ne odgovara. Što točno? Pa ne odgovara mi ona emisija u pet. To mi se ne sviđa. Mislim da se s tom emisijom pomalo zadiru neke stvari gdje nije dobro. Trebalo bi malo biti blaže, trebalo bi biti umjerenije, trebalo bi da se ljudi slažu. Sve najbolje i sviđa mi se, nekad pogledam i to neću reći, ali da intenzivno gledam radi posla. Pa sve najbolje i da još dugovečno radite i da budete što gledaniji. 26. rođendan nije mala stvar, pogotovo za jednu lokalnu televiziju. 1. veljače 1994. mladi i ambiciozni entuzijasti s Vinkovačke televizije započeli su s emitiranjem svoga programa. Kako je to nekada bilo, prisjetio se producent koji živi i diše s televizijom od prvih dana. Svi smo bili u biti mladi, to je sve bilo tipa 25-6 godina, gledajući sebe. To je televizija održalo do današnjeg dana, taj entuzijazam, naravno, uz program koji se stalno širi i koji ide dalje. Od lijepih trenutaka do tužnih trenutaka sve smo prošli. Sve je krenulo s emitiranjem nekoliko informativnih emisija, jednom zabavnom te dvije o sportu i zdravlju. Na programu su bile 22 emisije, sve su snimljene samo jednom kamerom. S vremenom je potpisan i koncesijski ugovor koji je omogućio rad privatnih elektroničkih medija, a gradska televizija je proširila horizonte i postala regionalna televizija s emitiranjem programa za D1 i D2 digitalnu regiju koja obuhvaća više županija. Pa Vinkovačka televizija danas ima u biti dvije televizije, koncesionirali smo za dvije televizije za regiju D1 i D2. U biti pokrivamo od istoka Slavonije, to jest kompletno ovo područje, do negdje Bjelovara, Siska u toj ravnini. Meni je sada 25 godina na ovoj televiziji i velika, velika razlika ono nekada i ovo sada. Naravno, krenula sam kao novinar i to je najljepši dio posla na ovoj televiziji, barem što se tiče moga iskustva. Puno je toga i tehnički i kadrovski i programski drugačije. Međutim, ono što je uvijek ostalo jednako važno za ovu televiziju, to je da su ljudi ti koji su izdržali sve ono što smo prošli od tada medijske blokade, kakva je bila ovdje na Hrvatskom istoku, praćenja mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja, pa nakon toga sve ove godine do ulaska Republike Hrvatske u Europsku uniju. Naravno, sada pratimo projekte za
razvoj Slavonije, Baranje i Srijema, a kroz cijelo to vrijeme zapravo pratimo običnog malog čovjeka. Program se nalazi u ponudi kablovskih televizija, a globalno je dostupan putem live streaminga na web stranicama televizije. Danas je Plava Vinkovačka televizija jedan od najznačajnijih elektronskih medija Istočne Hrvatske, ali i jedna od najjačih regionalnih televizija u Hrvatskoj. Što se tiče tehnike, stalno se ide naprijed i oprema se mijenja. Digitalizacija, nove tehnologije, nova oprema. Pa imamo u biti dobru suradnju s drugim televizijama i kroz razmjenu programa i kroz suradnju na nekim emisijama. Ali opet govorim, moglo bi se to sve poboljšati i dignite na višu razinu, bilo bi nam svima bolje. Tehnika je u globalu značajno napredovala. Mi evo sukladno našim mogućnostima pokušavamo pratiti to. No, to je doista teško. Ukoliko želite imati vrhunsku opremu, morate zato biti spremni dati velike novce. Prije emitirano u PAL-u, danas emitiramo u HD-u od 11. mjeseca prošle godine. U 7. mjesecu ove godine će se komplet sve televizije u Hrvatskoj preći na HD. Potpuno će se ugasiti stari SD format. I mi smo, evo, na neki način skoro pa gotovi u tom prelasku. Još nekih sitnica nedostaje da to bude zaista onako jedna kvalitetna i dobra slika. I evo, nadam se da ćemo do sredine ove godine upotpuniti sve i da će naš program ići u punoj kvaliteti što se tiče kvalitete slike. Naravno da još tu ima dosta rada oko svih drugih segmenata, oko proširenja koje će ga, oko studija i ne znam, novih nekih kamera, ali evo, radimo na tome da doista našim gledateljima isporučimo što kvalitetniji materijal. Svoj razvojni put Vinkovačka televizija započela je sa županijskom koncesijom i odašiljačem Borinci. Vođeni velikim ambicijama i agilnim rukovodstvom mijenjaju ime u Plava Vinkovačka 2017. godine, te preko novog odašiljača program emitiraju i na drugom kanalu u Virovitičko-podravskoj županiji. Kada sam preuzeo Vinkovačku televiziju 2013. godine, da je u fokusu bilo da pokušamo gledateljima približiti ono što je trend u cijelom svijetu, a to je znači dobra informativa. Morat ćemo si dosta programa posvetiti dijaspori, jer svi znamo da je Hrvatska doživjela u proteklih par godina veliki odlazak mladih obitelji iz kako i Slavonije, pa i naših Vinkovaca i Vukovara i ostalih gradova širom Hrvatske. Znači, potrudit ćemo se da dopremo do tih gledatelja. U planu je program prilagoditi iseljenicima u dijaspori tako da mogu pratiti aktualnosti vezane uz domovinu, informativne i zabavno glazbene sadržaje, kao i otvoriti ispostavu Plave Vinkovačke televizije u Zagrebu. Tu ćemo, znači, fokus baciti prvenstveno na Irsku, na Njemačku, na Austriju, Švicarsku, Švedsku i organizirat ćemo, kažem, program koji će biti dostupan i gledljiv u ono vrijeme koje bude njima prilagodljivo, znači vikendom i danima kada budu bili praznici, i kažem da napravimo ipak tu jednu poveznicu prema njima. Naravno da ćemo i dalje raditi na usavršavanju našeg informativnog programa kao i nekih specijaliziranih emisija. Plava Vinkovačka danas emitira program 24 sata u tri glavne smjernice: informiranje, zabava i marketing. Ukupno emitira 15 emisija vlastite proizvodnje za sve generacije gledatelja koje tematski obrađuju sve važne životne teme, od politike, gospodarstva, poljoprivrede, obrazovanja, zdravstva, kulture, religije, filma, glazbe, sporta. Informativni program i dalje je u postotku najgledaniji. Imamo desetak sati vlastitog programa vlastite proizvodnje koji je razvrstan u 15 emisija koje proizvodimo. Naglasak je na informativi, naravno ne zapostavljamo ni ostale sadržaje. Danas Plava Vinkovačka ima novi suvremeni moderni studio, informativno-zabavne, političke, poljoprivredne, sportske, glazbene i mozaične emisije namijenjene širokoj publici i ne samo lokalnoj publici, nego znatno šire. Zastupljenost na društvenim mrežama od posebne je važnosti i zahtjeva sve veći angažman svih zaposlenika. Pa danas je televizija nešto sasvim drugo u odnosu na ono prije 40 godina kad sam počinio raditi. Onda je televizija bilo nešto ono u čemu su svi ono uživali, čekali, i to danas je vrijeme interneta. Radili smo zbiljam na tome da ljudi
u našoj gledanosti, naše domeni budu što bolje informirani oko svih događaja, novosti, sve ono što se u političkom i svakom drugom smislu u životu dole događa gdje se televizija gleda. U proteklih 5 godina se znači proširili svoj signal i kroz plavu televiziju gdje sada imamo pokrivenost skoro od 60% Republike Hrvatske. Kroz sve ove godine rada Vinkovačke televizije, danas plave Vinkovačke televizije, treba reći kako smo uvijek radili u skladu s našim realnim kadrovskim i tehničkim mogućnostima. Programski smo se pokušavali prilagoditi i zahtjevima tržišta i zahtjevima gledatelja i našim realnim mogućnostima. Uz sve to što smo prošli, treba istaknuti da smo u zadnje 3 godine vlasnici i druge koncesije. Prošle godine primljeno je nekoliko novih lica, tako da se pomalo i promijenio izgled ove nadaleko poznate plave Vinkovačke televizije. Ali mlađi mogu učiti od onih iskusnijih kolega koji su radili na državnoj televiziji pa imaju poprilično iskustva u radu s medijima. Novinarski posao je prije svega zanimljiv, posebno ako pričamo o sportskom dijelu koje me najviše zanima. Prije svega dinamičan je, ali osim toga uvijek se može biti u tijeku događanja i na mjestu događanja. Na Vinkovačku televiziju sam došao 1996. godine. Ispočetka sam radio kao kamerman samo u studiju. Postepeno sam prešao i na terene. Inače, imao sam prije toga višegodišnje iskustvo, odnosno cijeli moj životni vijek iza kamere. Teško je onako se sjetiti nekih posebnih anegdota. Mislim, mene više veže za one tamo početke kad smo radili ozbiljnije projekte, to što je mene interesiralo, neke emisije dokumentarne, primjer filmove o Bosutu, o Vinkovcima, stolnoteniskom klubu, o Hrvatskom Sokolu i tako te. Ako bismo godišnicu televizije mogli svesti na jednu rečenicu, to bi bila ona našeg glavnog urednika. Komentari su slobodni, a činjenice svetinja. Mnogo je sad lakše raditi. Moram reći i to da smo ne samo da smo tehnologiju usavršili, nego smo malo i redizajnirali redakciju. Imamo jedan fini facelifting, mnogo novih lica koji djeluju zaista osvježavajuće. I evo, zaista kadrovski smo dosta dobro ekipirani i to je jamac da će plava Vinkovačka televizija i dalje nuditi samo ono najbolje svojim gledateljima. Digitalizacijom emitiranja, suvremenom opremom i zalaganjem uprave, urednika, tehnike, režije, montažera i novinara slovi kao jedna od većih regionalnih televizija i kao lokalna televizija partnerski surađuje i s drugim televizijama. Plava Vinkovačka će tek dati ono najbolje od sebe, iluzija nemamo, jer da bi u televizijskom poslu uspjeli ne morate biti nadprosječno inteligentni ili najbogatiji, morate ga bar malo voljeti. Sreća i zanos nas nosi i dalje valovima emitiranja. Bez obzira na svu tehnologiju i sve ostalo, entuzijazam, ljubav prema ovome poslu, sve ono što nas je održalo na kraju krajeva kroz 26 godina rada se ipak događalo u ljudskim glavama. Nismo savršeni, nismo idealni, borimo se, mučimo se, radimo sve i svašta. Možda neke kolege s ovih nacionalnih televizija nikada nisu radile ono što smo mi ovdje radili i vjerujem i uvijek kažem da svaki naš čovjek može sutra odmah krenuti raditi na bilo kojoj velikoj televiziji, ali nisam sigurna da njihovi bi ljudi se mogli kod nas prilagoditi. Evo, dajemo sve od sebe da to izgleda što bolje i da, naravno, opet ću ponoviti da su naši gledatelji zadovoljni i da nas gledaju i dalje. Lice naše televizije ocrtava se sudjelovanjem i promoviranjem u aktualnim zbivanjima, projektima, poduzetničkim idejama i akcijama, posebice humanitarnim. Potičemo kroz terenski rad i sve drage gledatelje na otvorenost, komunikaciju i suradnju i zahvaljujemo im na vjernosti i praćenju kroz proteklih 26 godina rada.
Naknadni testovi na koronavirus pokazali su da 26-godišnji Đakovčanin koji je nakon povratka iz Kine hospitaliziran u Osječkom KBC-u nije obolio od koronavirusa. Ravnateljica klinike za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević Alemka Markotić potvrdila je za središnji dnevnik HTV-a da su testovi na pacijentu koji je u izolaciji u Osijeku zbog sumnje na koronavirus pokazali da pacijent nije obolio od koronavirusa. Objasnila je da su u klinici rađeni uzorci krvi i gornjih dišnih putova te da je u jednom testu nešto od tih uzoraka bilo blago pozitivno, a drugi kojega se smatra potvrdnim bio je kompletno negativan. Izvijestila je da je dr. Ivan Kristijan Kurolt, priznati molekularni epidemiolog, poslao nalaze u Institut u Berlin jer su, istaknula je Markotić, dužni tim referentnim centrima poslati uzorak za dodatnu potvrdu. Premijer Andrej Plenković izjavio je u Dubrovniku kako ne želi komentirati trivijalne komentare izabranog predsjednika Republike Hrvatske Zorana Milanovića i da ne zna zašto se netko tko još nije stupio na dužnost mijenja u nešto, te dometnuo da je fizički neizvedivo biti u Portugalu i u Rijeci. Milanović je naime spočitnuo Plenkoviću da je trebao biti u Rijeci na otvaranju Europske prijestolnice kulture, a u Portugal na sastanak poslati svog šefa kabineta. Vlada je podržala projekt EPK i u Rijeci su bili i ministrica kulture te ministri prometa i turizma kao i Plenkovićev savjetnik, a on je u Portugalu bio kao predsjedavajući Europskog vijeća. Fizički je bilo nemoguće biti na dva mjesta, a nije sam određivao termin sastanka u Portugalu, istaknuo je Plenković. U Vukovaru će danas biti potpisan sporazum o znanstvenoj i stručnoj suradnji koji se temelji na razvijanju poslovne suradnje u odabranom nizu znanstveno-razvojnih i stručnih područja. Potpisnici sporazuma su Razvojna agencija Vukovarsko-srijemske županije i Sveučilište Josipa Jurja Strossmayera u Osijeku sa sljedećim fakultetima: Prehrambeno-tehnološkim fakultetom Osijek, Pravnim fakultetom Osijek, Ekonomskim fakultetom u Osijeku, Fakultetom agrobiotehničkih znanosti Osijek, Fakultetom elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija Osijek te Europskom poslovnom školom Zagreb. Potpisivanjem sporazuma o znanstvenoj i stručnoj suradnji izravno će se doprinijeti jačanju stručnih kapaciteta i gospodarskom razvoju Slavonije, Baranje i Srijema. Zajednica udruga hrvatskih branitelja liječenih od PTSP-a održat će konferenciju za novinare na temu prosvjeda Stop govoru mržnje i međusobnoj netoleranciji, čije je održavanje najavljeno za 9. veljače u Samoboru. Skup je, kako navodi zajednica, potaknut serijom uvredljivih i nasilnih izjava gradonačelnika Samobora i predsjednika HSS-a Krešimira Beljaka, ali je konačni cilj skupa zaustavljanje govora mržnje između različitih društvenih i političkih skupina te razvoj njihove međusobne tolerancije. Obilježavanju 15. noći muzeja tradicionalno su se pridružili i Vukovarski muzeji, Gradski muzej Vukovar i Muzej vučedolske kulture, koji su se također povezali s drugim slavonskim muzejima kako bi posjetitelji dobili priliku još bolje upoznati kulturnu baštinu istočne Hrvatske. U Vukovarskom gradskom muzeju uz obilazak stalnog postava Gradskog muzeja Vukovar, zbirke Bauer i zbirke donacija, Muzej Vukovar u progonstvu, glavna tema bio je dr. Anton Bauer. U Vukovarskom muzeju vučedolske kulture posjetitelji su tijekom manifestacije u stalni postav, kroz koji se posjetitelji upoznaju s vučedolskom kulturom, mogli razgledati i novu izložbu muzeja iz vlastitog fundusa pod nazivom Ulazeći u dom. Kod nas je vezana tema za našeg osnivača, a to je dr. Anton Bauer, i cijelu tu priču smo nazvali po njemu, dr. Anton Bauer, čovjek sa svilenim šalom. Naime, ovu prigodu, Noć muzeja, iskoristili smo da progovorimo o svili, o najljepšim zapravo mogućnostima izričaja svile, a to su evo slike, radionica, odjevni predmeti zagrebačke slikarice Krunoslave Kuljiš. Uz njen studio koji ona je malo ovako interpretirala kako to izgleda, oslikavanje na svili za djecu, evo cijelu noć traju radionice, kako ko pristiže, uključuju se u te radionice gdje je na tu temu izrade origami kravata i
oslikavaju ih zapravo, jer je i to jedna tema vezana za jednu edukativnu radionicu koja govori kako je nastala nit svile, znači od udovog svilca pa evo do svilene kravate. Izložba se zove Ulazeći u dom. Radi se o predstavljanju načina života, standarda tog jednog visokog tehnološkog i svakog drugog skoka u učedolskoj kulturi, a ovdje je i pjesma Dragutina Tadijanovića Ulazeći u dom, koju je upravo on napisao na Vučedolu 1957. godine i koja nam je bila motiv da mi kažemo da nam je dom središte našeg svijeta, obitelji. Mi smo novi, mladi muzej i tek ove godine ćemo navršiti 5. obljetnicu od otvorenja, tako da još ne slavimo ove velike obljetnice kao što slave drugi muzeji, jer je to tema ovogodišnje noći muzeja Hrvatskog muzejskog društva, ali ovo je naša velika obljetnica, naša 5. obljetnica od otvorenja i evo večer završavamo sa sjajnim druženjem. Vrijeme. Danas umjereno do pretežno oblačno te i dalje toplije od prosjeka. Mjestimice će pasti malo kiše, vjerojatnije u Gorskom kotaru, Lici i na širem riječkom području, a u drugom dijelu dana i u sjevernijim kopnenim krajevima. U unutrašnjosti će umjeren jugozapadni i zapadni vjetar u gorju s jakim udarima sredinom dana okretati na sjeverozapadni i sjeverni te potom oslabjeti. Na Jadranu će puhati slabo do umjereno jugo i južni vjetar. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom od 12 do 17 stupnjeva Celzijevih. Svaki dan na vašem stolu domaći bijeli rezani kruh. Pronađite ga u Boso i NTL trgovinama. Svaki dan sa srcem od 1989. godine. Zasladite svaki dan uz najdraže kolače. Tradicionalni recepti i kvalitetni sastojci neodoljiva su kombinacija za naše domaće Mađarice. Dostupno u svim NTL supermarketima regije Istok i Boso trgovinama. Stanić d.o.o. Vinkovci. U organizaciji Konjogojske udruge Riđani u općini Privlaka održano je 11. po redu pokladno jahanje. Riječ je o zimskom tradicijskom običaju u Slavoniji uoči korizme, kada se okupljaju jahači na konjima te uz pjesmu posjećuju domaćinstva. Više od 40 jahača obišlo je 4 postaje, odnosno domaćina, koji su ih tradicionalno darivali slavonskim specijalitetima. Nešto više u prilogu. Pokladno jahanje, manifestacija koja svake godine početkom siječnja pa sve do korizme okuplja veliki broj jahača i konjskih zaprega te kojom se od zaborava čuvaju običaji predaka. U općini Privlaka je tako više od 40 jahača krenulo u posjet domaćinstvima gdje su ih domaćini tradicionalno počastili slavonskim specijalitetima, a ukazano gostoprimstvo uzvraćeno im je pjesmom. O stari!
to svake godine ono kao jednom ćemo dočekati, a ove godine došao red i na nas, je to drago nam je i okupili smo se. Pripremali smo se, žene su tu radile kolače, to jest ove kiflice i ovo što ide to slano, jel? A i maslenice se pekle i svašta nešto, tako da. A mi smo evo rezali mezu, normalno debela kubasa, kulen nije suh, slanina. I ostale slavonske delicije. U organizaciji Konjogojske udruge Riđani u općini Privlaka održano je 11. po redu pokladno jahanje. Manifestacije poput ovih za Konjogojce imaju veliki značaj. Ovo je neki moj stil života i moj život. A tako smatram i ove sve ljude ovdje koje sada vidite, da istim takim razmišljaju kao i ja. Mi živimo s konjima, ležemo s konjima i budimo se s konjima. Podsjetimo, običaj pokladnog jahanja datira još iz vremena kada su graničari na Savi čuvali granicu od Turaka. A osim što je ova tradicija očuvana i godinama kasnije, zaživjela je i u mjestima koja nisu granična ili pogranična. Dok ima nas konjoljubaca, valjda će ova tradicija još i trajati. Upravo zahvaljujući ovoj ljubavi, Konjogojci će, kako kažu, dok su živi, nastaviti prenositi ljepote običaja ovih slavonskih krajeva. Organizacija tradicionalnog pokladnog jahanja, šokačke zabave, no po prvi puta i festivala šunke, vina, rakije i kulena samo su neke od aktivnosti koje su u prošloj godini proveli članovi udruge Vinkovački šokački rodovi. Udruga postoji već 17 godina, 2003. osnivačke temelje udarilo je osmero pripadnika starih vinkovačkih obitelji, a broji danas više od 200 članova. Svi su oni aktivni u očuvanju šokačke tradicije, a na što će staviti u ove godine naglasak otkrili su na redovnoj skupštini. Organizacija drugog festivala šunke, vina, rakije i kulena nešto je na što će članovi udruge Vinkovački šokački rodovi ove godine posebno usmjeriti snage. S prvim festivalom su zadovoljni. Prijavljeno je bilo više od 160 uzoraka. Nadamo se da ćemo svaki artikl, barem 10-20% još povećati broj. Tako da to je jedna nova manifestacija u Vinkovcima u 10. mjesecu. Od onih starijih poznatih događanja tu je pokladno jahanje, šokačka zabava, večer vinkovačkih šokačkih rodova, čiju organizaciju potpisuje udruga koja ove godine slavi 17. rođendan. Vinkovački šokački rodovi iznimno su aktivni u očuvanju tradicije i šokačkih običaja. U prošloj godini izdali su i šokačku kuvaricu, a knjiga neće nedostajati ni ove godine. Sad planiramo za ovu godinu izdati Ciganski sokak u Vinkovcima. To je nešto prva polovica 20. stoljeća. Neću još otkriti ko je autor, ali to je jedna velika knjiga od nekih 200-250 strana sa ilustracijama, sa slikama. Sve to najavljeno je na redovnoj sjednici Skupštine udruge, na kojoj nije bilo na odmet spomenuti kako je riječ o jednoj od najaktivnijih udruga u Vinkovcima. Osam građana grada Vinkovaca, ili bolje rečeno starih prezimena Vinkovačkoj, su osnovali udrugu prije 17 godina. Neki su još uvijek prisutni, neki su izašli iz udruge, neki su nažalost i umrli, ali velika većina je tu. Vinkovački šokački rodovi danas broje više od 200 članova, a u svom dugogodišnjem radu ostvarili su brojne suradnje. Posebno nam je drago recimo što surađujemo sa našim Hrvatima, Šokcima, Bunjevcima iz Mađarske, iz Vojvodine, iz Bačke. Ostvarili smo sa šokačkom granom iz Osijeka, sa puno udruga u Vinkovcima i institucija u Vinkovcima. Očuvanje tradicije iznimno je važno u današnje vrijeme globalizacije. Ostati svoj jedino je što nas razlikuje od drugih, a u šokačkim rodovima tvrde ne moramo se bojati nadolazećih vremena. Neki kažu, da ne kažem zlonamjerni, kaže izumrt će to. Neće. Možda za 50-100 godina, ali imate danas puno mladi, ne samo u Vinkovcima, nego po selima, koji održavaju razno razne manifestacije. A prva iduća manifestacija u Vinkovcima u organizaciji Vinkovačkih šokačkih rodova održat će se već 15. veljače, a riječ je o 18. pokladnom jahanju. Dragi gledatelji, odlazimo malo u prošlost. Vodimo vas da vidite kako glazbu su slušali i kako su živjeli nekada davno.
Ladies and gentlemen, and I shall do for you first a song that I first recorded. Number one, it was a fairly nice hit, and it went quite high in the American charts. The title of it is Maybelline. Thank you.
Let's turn him loose. Ladies and gentlemen, Chuck Berry. Sweet little six spoon. They're really rocking in Boston and Pittsburgh, PA. Deep in the heart of Texas and around the Triple Bay. Dragi naši gledatelji, bilo je to sve za danas. Hvala vam na pozornosti i lijepi pozdrav uz pjesmu dana. Napada, neće sakriti što mi srce otkida. Mutna voda ako zaledi, neće biti hladnija od tvoje ljubavi. Tu na ovom ja da otplovi, lagao bi da te ne volim. Odplovim i sve zaboravim, al' ko me bol, bol na ostavim. Tu na ovom ja da odplovim, lagao bi da te ne volim. Odplovim
neće te da odlomi. Komad sreće da te noćas preživim. Gdje si sada, gdje se provodiš? Da me bar zavoliš, koliko me ne voliš. Ja da odplovim, lagao bi da te ne volim. Odplovim i sve zaboravim, al ko me bol da ostavim. Tu na mom, ja da odplovim. Zaboravim, al kome bol.